Zamjensko majčinstvo, bioetička prosudba. Naziv je knjige autorice Mirjane Radan predstavljene u Hrvatskom katoličkom liječničkom društvu. Zamjensko majčinstvo je istovremeno stara i nova tema bioetičkih promišljanja. Autorica donosi niz danas nam poznatih učinaka surogatstva na članove ljudske zajednice, a to su zdravlje zametaka, djece, žena, supružnika te bračnu, obiteljsku i rodbinsku stabilnost. Zamjensko majčinstvo je nešto što je nama jako važno, ne zato što sam ja to napisala, nego ono kuca na vrata našeg pravosuđa, naše medicine i našeg društva, jer predstavlja jedan posebni vapaj za neplodni par. Samo čovjek koji ima iskustvo što znači biti neplodan, razumije u svoj dubini toga kako je zapravo to teško prema samom sebi, prema svojoj obitelji, biološkoj, profesionalnoj zajednici, ali i cijelom društvu. Ali to je teško samo onda ako se ne shvati bit roditeljstva. Autorica naglašava nepostojanje ujednačenih zakonodavnih rješenja za ljudsku reprodukciju među pojedinim državama. Potvrđuje kako je teško civilnim zakonom pravno urediti zamjensko majčinstvo ako se ne poštuje ljudsko dostojanstvo, odnosno vječni i naravni zakon. Zamjensko majčinstvo je sumrak roditeljstva. Vani ta tema više nije aktualna. To je ispitano već prije nekih 20-ak godina. Ponavljam, najveća obveza naša u smislu zamjenskog majčinstva je da budemo spremni kad na vrata našeg zakonodavstva, legislative, ozbiljno pokuca. A to znači da će ući u studentske udžbenike i studenata filozofije, religijske kulture, humanističkih znanosti, medicinskih znanosti, bioloških znanosti, svega, u smislu da ga se možda čak i iz neznanja pokuša opravdati. U knjizi se raspravlja i o naknadi zamjenskoj majci za obavljanje naručenih usluga, o mogućnosti da se ljudska osoba ili neki njezin dio, premda i privremeno, unajmi ili proda. Ako se i plaća, pita se što se plaća, uzima li se u obzir negativne dugotrajne posljedice koje trudnoća i porod mogu ostaviti na ženi. Knjiga je nastoji zapravo zaštititi, odnosno ona unapređuje zdravlje, odnosno ona unapređuje poštivanje ljudskog roda. Predstavlja potvrdu ljudske osobe, predstavlja potvrdu jedne zdrave obitelji koja je prirodna, zdrava, koja nije djeljiva. Obitelj u kojoj bi se svaki čovjek trebao razvijati. I ona je izvrstan pokazatelj odluka čiji cilj, znači gdje je cilj spriječiti ili barem smanjiti izrabljivanje žene i majke, muškarca, očeva i naravno zlouporabu djece. Ova tema predstavlja najsloženiji medicinski, pravni i socijalni oblik ljudskog zanošenja. Mogao bih reći da ona zapravo obrađuje jedno vrlo važno etičko pitanje i propituje se zapravo smije li medicina sve što može. Gdje se kroz jedno etičko promišljanje ovog problema navodi kako je zapravo etički potpuno neprihvatljivo negativnim moralnim sredstvima, znači pod bilo koju cijenu, postići dobar cilj. Jer svaki cilj, kako sama autorica kaže, ne opravdava sredstvo. Knjiga je plod 10-godišnjeg rada i istraživanja autorice kojim želi dati zaključke i stavove te ispravan smjerokaz o zamjenskom majčinstvu kao neprirodnoj i ljudskoj reprodukciji. Zamjensko majčinstvo nije prihvatljivo bioetički niti društveno. Zbog toga što narušava dostojanstvo pojedinaca, jedinstvo obitelji i razdvaja reproduktivnu i prokreativnu dimenziju bračnog čina.